Lijepi pozdrav, ja sam Ankica Gavrilović, pomažem ljudima na svoj način, energijom naravno, mislima, kako to su, ljudi to na različite načine zovu. Već 34 godine pomažem ljudima, a moja specijalnost, da tako kažem, je rad na daljinu, kao što ćemo i sada snimiti ove DVD. Ja bih preporučila sada najprije da malo obratite pažnju na disanje, jer ako pravilno dišete, vi ćete onda u tom slučaju najdjelotvornije primati taj moj tretman. To disanje koje ja savjetujem pacijentima je takozvano trodjelno yoga disanje ili disanje za zdrav život, za ljepši život. Diše se na nos. To znači i udiše i izdiše na nosicu. Ovaj dio potpuno miruje, jer ja kažem ovim dijelom tijela dišu. Srčani bolesnici, astmatičari, bronhitičari. Znači, bolesni ljudi opterećuju taj dio. Ja već 34 godine pratim ljude i svako astmatičar, bronhitičar diše nepravilno tim dijelom. Znači, u tom slučaju treba pokrenuti ošit. Znači, napravimo udah, veliki trbuh, izdah, nema ništa u trbuhu. Udah, veliki trbuh, izdah, nema ništa u trbuhu. Samo na nosić. Zašto na nosić? Jer mnogi me pitaju zašto samo na nos. I udah i izdah. Zato kod udaha dišemo kroz nosić, svaka pora mozga dobije energiju. To je univerzalna božanska energija, kisik, kako god to nazovemo, to je efikasno. Kad izdišemo na nosić, šta se događa? Mi pročišćemo svoj mozak. Tu su svi strahovi, neizvjesnosti, ljubomore, mržnje. Kako kod koga? Naravno, uglavnom su prisutne te neizvjesnosti i strahovi, pogotovo današnje vrijeme. Znači, ovakvim disanjem mi zapravo pročišćemo svoj organizam i istovremeno ga obnavljamo pravilnim disanjem. Sada nastojte da se negdje ugodno smjestite. Pretpostavljam da ste našli odgovarajuće mjesto. Možda bi bilo najbolje da se legnete, jer u tom slučaju energija najlakše prodire kroz organizam. Moj svaki tretman vam počinje sa glavom. Znači, obratite pažnju na svoju glavu. Naravno, tijelo je čitav dio. Ja neću sad govoriti pojedinačno o svakom dijelu tijela, ali prvi kontakt je sa glavom. Nemojte spojiti ni ruke ni noge. Možemo početi sa tretmanom. Obratite pažnju na svoju glavu, na prednji dio glave. Tu su prisutne oči, nosi, sinusi, uha. Osluhnite, nastojte osjetiti što se zbiva sa vašim tijelom. Energija dalje ide kroz vratnu kralježnicu. Štitnjača je prisutna, obratite pažnju, malo protok energije kroz štitnjaču. Pretpostavljam da ste osjetili da energija se nalazi u vašim ekstremitetima, mislim na rukama. U predjelu treće čakre, to je abdominalni dio, energija se tu nalazi u tom dijelu.
obratite pažnju na disanje, diše se samo na nosić, znači pokreće se ošit, energija je kod prepona. U tom dijelu je dosta zastoja energetskih. Osluhnite taj dio. Ako je misao na tom dijelu gdje je energija, vi ćete biti opušteni. Energija traži put dalje prema donjem dijelu. Nadkoljenica, koljena, podkoljenica i sve do stopala vrhova prstiju. To je tako jedna nježna energija. Ja neću sad o svakom dijelu tijela govoriti, ali energija prodire kroz svaku poru vašeg organizma, svaki dio vašeg tijela. Tamo gdje osjetite po prilici neku blokadu energetsku, možete malo pokrenuti stopalo, koljeno svoje, možete lijevo, desno pokrenuti. Kako je to ugodno, jel da? Osluhnite svoje tijelo, šta se zbiva. Ja sam s vama i dalje, radim na vama, šaljem vam božansku energiju, lijepu nježnu energiju ljubavi koja pokreće čitav organizam, um i tijelo, kako ja kažem, istovremeno se pokreće. Sada ćemo raditi malo, sad smo prošli taj prednji dio tijela. Idemo malo i zadnji dio tijela. Vratite pažnju na okcipitalni dio vratne kralježnice. To je jako važno, bitno da energija, da protok energije kroz taj dio tijela bude dobar. Možete usput i malo pokrenuti ramena, bez obzira da li ležite ili sjedite, energija će lakše prodirati. Ali samo ovako pokrenite ramena, nemojte ruke ni dizati ništa, samo ostanite tako, naravno pravilnim disanjem. Još uvijek smo skupa. Osluhnite malo svoje lopatice. Šta se s njima zbiva? Je li fino, ugodno? Tu lijepo primaju energije. I rukice puno rade, pa onda se puno istroši energiju. Idemo sada na torakalni dio kralježnice. Vratni dio, to ste osjetili, protok je dobar. Torakalni dio kralježnice, obratite pažnju. Thank you.
bubrezi su malo željni energije. Gušterača isto tako, slezena, sve traži energije, taj abdominalni dio tijela. Energije, to taj centar energije. Organizmu. Obratite pažnju malo na svoje kukove. Šta se s njima zbiva, jer mi godi ta energija. Naravno da godi. Jedna tako nježna energija. Svoj čmar obratite pažnju, jer u zadnje vrijeme dosta ljudi ima tu te kolba. Samo neka svaki dio tijela vam bude opušten, da energija lakše prodire, lakše prolazi, jednostavnije. Naravno, sve se zbiva uz disanje. Kroz nosić, samo i udisaj i izdisaj kroz nosić. Malo vaše potkoljenice, obratite pažnju na svoje potkoljenice. Pete, koje su puno zapkale u životu, prohodale i stopala. Sad ostanite tako u tom položaju, dišući pravilno i osluhnite šta se dalje zbiva sa vašim organizmom. Ja i dalje šalje baš vama energiju na jedan svoj način. Sveukupno tijelo, sveukupni organizam. Samo pohvatila sada. Kak je to fina, ugodna, nježna energija, uspavljujuća, smirujuća. Obratite pažnju na čitav svoj organizam.
Gdje je gotovog trena osjetite neku bol. Kad energija prodire, znači tu je neka energetska blokada koju kad ćete poslije ponavljati ove tretmane, vidit ćete kako će s vremenom ta bol nestati. I ove tretmane možete koristiti gdje god da ste, u vikendici, u autu, dobro u autu ne može ako ste vozeći, tako ne bilo poželjno. I god osjećate potrebu, možete uključiti, imate mene i za energijom koju vam šalje. Radite pažnju sada na zadnji dio glave. Malo završavamo tretman, kako sam rekla, tretman počinjemo sa glavom i isti završavam sa glavom. Jer sa ovim tretmanom zapravo pacijenti, odnosno i vi, osjetit ćete poboljšanje, smirenje organizma, mir u duši. To je ono što sad ovih raznih, ovih teških vremena, situacija kakva je. Mi si možemo sami pomoći. Ne možemo pomoći s te situacije, ali si možemo pomoći pravilnim disanjem. Koje postižemo, pročišćemo svoj organizam i dodamo pozitivnu energiju, obnavljamo svoju energiju u svom organizmu. U bilo koje vrijeme, u bilo kojem trenutku vi si možete sami pravilnim disanjem riješiti, poboljšati svoju zdravstvenu situaciju, zdravstveno stanje. Evo još malo sam s vama. Sa ovim tretmanom nastojim da vam zaštitu svih štetnih negativnih energija. Samo treba prakticirati ovaj tretman pravilno disanje. Znači, ako ste uvijek opušteni, do vas ne mogu ni negativne energije doći. Samo pozitivne energije. Vi si obnavljate svoj ovim tretmanom, s pravilnim disanjem, obnavljate energiju i širite svoju auru. Čim vi češće to radite, zapravo vaša aura više nije 10 cm, nego ona može biti nekoliko metara. Evo, ja bi za sada toliko. Lijepi pozdrav od Ankice Gavrilović, s ljubavlju za sve koji osjećaju potrebu za mojom pomoći i koji koriste ovaj tretman na daljinu. Lijepi pozdrav, puno energije, puno ljubavi. S ljubavi se mnogo toga mijenja. Gdje god je ljubav, tamo se sve može riješiti. Sve je rješivo, ništa nije tako crno kako nam se čini. Te ljubav, ona se to transformira u lijepu energiju koja pročišće organizam. Evo, hvala vam lijepa, lijepi pozdrav od mene, s ljubavlju, Ankica Gavrilović.